Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jučer u 15 sati održan je skup radnika Đure Đakovića na kojem je sudjelovala i uprava. Radnici su obavješteni da su plaće za rujan u potpunosti isplaćene svima, zbog čega je štrajkački odbor donio odluku o obustavi štrajka. Radnici od danas počinju uobičajeno obavljati svoje poslove. Kako je naveo Ivan Barić, zamjenik sindikalnog povjerenika u Đuro Đaković specijalnim vozilima, štrajk je za sada obustavljen, ali ako ponovno dođe do problema s isplatom, radnicima ne preostaje ništa drugo nego ponovno početi štrajk. Ako se sljedeći mjesec ponovi ista situacija, hoćete li ponovno u štrajk? Nažalost ili na sreću, u specijalnim vozilima ne radi ni 30, ni 50, ni 120 ljudi. U specijalnim vozilima je 612 ljudi. Mi moramo biti ozbiljni, zadržati jedinstvo. To je jedno tijelo koje je teško, jako teško vladati s njime. I mi moramo biti dosljedni sami sebi. Mi moramo pratiti svoja prava koja nam je zakon dao, a ona su škura. Naravno, ako nema plaće, ide se u mirenje. Ako mirenje ne uspije, odnosno ako miritelj ili miriteljica ne da upravi neku alternativu na njihovo obrazloženje, momentalno krećemo štrajk. Iza nas je vikend u znaku proslave Martinja. Vrijeme u godini kada uobičajeno padaju rekordi mjereni promilima. Najviše ih je imao 35-godišnji vozač koji je u Starom Topolju uhvaćen u vožnji 2,55 promila alkohola u organizmu. Inače, na cestama u Brodsko-posavskoj županiji u proteklom tjednu zabilježene su 22 prometne nesreće. U 4 je osobe lakše, ozlijeđeno je 5 osoba. Počinjeno je 396 prekršaja u prometu, najviše zbog prebrze vožnje. Što se tiče najveće koncentracije alkohola, ona je izmjerena 10. studenoga oko 20 sati i 50 minuta u Starom Topolju, gdje je zaustavljen osobni automobil kojim je upravljao 35-godišnjak, a izmjerena mu koncentracija alkohola u organizmu 2,55 promila. Svi alkoholizirani vozači su policajci su isključili iz prometa, doveli u policijske postaje, zadržali do trežnjenja, a protiv alkoholiziranih vozača policija podnosi odgovarajuće prekršajne prijave Općinskom sudu u Slavonskom Brodu. Kombajni za berbu kukuruza još su na slavonskim poljima. Tako se berba ove za našu poljoprivredu vrlo važne kulture bliži kraju. A povoljni vremenski uvjeti iz dosta kišnih i sunčanih razdoblja bili su odlična podloga za vrlo dobre prinose kukuruza. No poljoprivrednici imaju velike probleme s otkupnim cijenama. Prinosi su solidni od nekakvih maksimalnih, dakle po prinosima mi možemo biti relativno zadovoljni, a sa cijenom apsolutno ne možemo. Teško je, dakle radimo na otvorenom, nikad ne znamo što će biti. Očito se imam osjećaj da se igraju sa nama, ako je neki od otkupljivača, oni su se vjerojatno dogovorili da ćemo određen iznos po hektaru platiti, pa ako je ljudima više rodilo, mi ćemo cijenu skiniti, ako je manje rodilo, dićemo više cijenu. Očito se s nama neko debelo igra i ima nekakvu fiktivnu cijenu po hektaru koliko ćemo platiti, podijeli sa nekakvim prinosom koji je i tako nam se plaća. Derbi utakmica pretposljednjeg 12. kola u Međužupanijskoj nogometnoj ligi Brod Požega odigrala se u Sibinju između domaće Mladosti i vodećeg Slavonca iz Bukovlja. Bila je to utakmica klubova koji su prije međusobnog susreta imali najmanje poraza u ligi, dok su jedna i druga obrana do sada primile najmanje golova. Na kraju utakmica završila pobjedom gostujuće ekipe s 1-0. Bio je to prvi poraz ekipe trenera Dinka Rosandića u Sibinju u ovogodišnjem prvenstvu. Utakmica imala svoj ritam, agresiju te se igralo dobro u polju. Nedostajali su samo golovi kao začin svemu i onda su gosti u završnici preko kapetana Josipa Padrića došli do pobjede, premda domaći prije gola za goste i nakon njega nisu realizirali dva kaznena udarca. Pa da, prvo želim čestitati svojim suigračima, s vama smo odigrali ekstra utakmicu, znam smo će biti teško, Sibinj je stvarno dobra ekipa, teško je tu baš na igrat se, a i teren je tako da baš ne dozvoljava neku veću igru. Pa ja mislim da se to možda i vratila malo sreća, prosili smo neke bodove nesretno u Požegi s oprisavcima kod kuće, ja mislim da je se ona malo na kraj vratila na neka ta sreća. I eto, prvo stvarno što rekao je Kevin Adrije obranio, stvarno super onu šansu u prvom poluvremenu.
što nas je držalo i pet kasnije, on su taj penal fulal, koji su 0-0, zabili smo taj gol i na kraju najvažnije pobijedili. Ostali smo, nadam se, jesenski prvak. Do kraja dana očekuje nas oblačno i kišovito vrijeme, vjetar većinom slab. Najviša temperatura zraka između 9 i 14 Celzijevi stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.